Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Danas ću vam predstaviti ponovno jednu novu novčanicu. Radi se o 10 dinara s preslikom od 40 kruna iz Kraljevine SHS iz 1919. godine. U katalogu World Paper Money zavedena je oznakom KM17. Na naličju se kao osnovni motiv nalazi kovač i nakovanj i tekst Ministarstvo financija Kraljevine SHS na svim jezicima Kraljevine. Zbog jako lošeg materijala izrade, jako je rijetka u boljem stanju. Naličje krase vinova loza i košare sa cvijećem. Puštena je u opticaj 21.2.1920. godine, a platežno sredstvo je prestala biti 10. lipnja 1924. godine. Tiskana je u Pragu 1.2.1919. Dimenzije novčanice su 142 x 73 mm. Novčanica nosi potpis doktora Momčila Ninčića. Prevladavajuća boja je plava.